Mnoge župe na svojem teritoriju osim župne crkve imaju i filijale i to nije ništa neobično. No postoji jedno mjesto smješteno 3,5 km od središta Mostara gdje su se pod istim crkvenim krovom zatekle dvije župe, Cim i Ilić. I one sa svojim vjernicima čine jednu pobožnu, vrijednu i aktivnu zajednicu. Upravo na razgraničenju naselja Cim i Ilići nalazi se velika crkva u obliku križa, a pokraj nje pastoralni centar u izgradnji. Zbog nemilih ratnih događanja i, nažalost, velikoga priliva katoličkog prognanog stanovništva na osobit način iz sjeverne Hercegovine pa i središnje Bosne u grad Mostar, ukazala se potreba stvaranja novih župa. Tako da je blagopokojni biskup Pavao Žanjić u dogovoru sa svojim nasljednikom, koadjutorom, tadašnjim, evo i donedavno ordinarijem, biskupom Ratkom Perićem, katedralnu župu podijelio na nove 4 župe i posvetio 4 evanđelista. U centru je župa posvećena svetome Ivanu, na Rudniku, ovo sjeverozapadno naselje grada Mostara je posvećeno svetom Mateju na čast. I ove 2 župe sjeverozapadno u gradu Mostaru su posvećeni ovoj 2 evanđelista, svetome Luki i svetome Marku. Tako se u toj mostarskoj crkvi zapravo slave 3 patrona, Sveti Marko, Sveti Luka i blagdan Krista dobrog pastira kojemu je posvećeno sakralno zdanje. Župa je stara oko 28 godina, a evo tek posljednjih 5-6 godina da imamo konačno župnu crkvu. Sam liturgijski pastoralni život župe odvijao se evo do prije 6 godina u jednom iznajmljenom objektu. U jednoj kući u kojoj je svećenik, župnik stanovao, a u prizemlju te kuće je bila jedna prostorija koja je služila za liturgijski prostor i tu se slavila svaki dan sveta misa i nedjeljom 2 mise i tu je bilo sve. To župa je nikla iz te kuće. Kada sam došao na župu 2011. godine, dakle prije 10 godina i razmišljao o početcima izgradnje župne crkve za ove 2 župe, svetoga Luke Ilić i svetoga Marka Cim, sinula mi je ideja da bi možda ta crkva buduća mogla biti građena prema ideji nacrtu drevne Cimske bazilike, čiji se ostaci nalaze ovdje u crkvi nam, možda nekih 500 metara sjeverno od ove župne crkve. I bila mi je želja da ta drevna Cimska bazilika uskrsne. Na apsidi crkve iza oltara nalazi se prikaz Krista dobrog pastira sa 7 ovaca koje simboliziraju kontinente. S lijeve i desne strane od oltara se nalaze prikazi svetog Luke i svetog Marka sa svojim obilježjima. I oni su orijentirani tako da su oslikani na strani župe koje su zaštitnici. Na istim stranama su i vitraji sa slikama ili iz Lukinog ili iz Markovog evanđelja. Simboliku imaju i oltar koji u sebi skriva prikaz Svetog Trojstva, krstionica s ribicama koje su znak prvih kršćana i ambon sa sjemenom raspuknutim koje predstavlja riječ Božiju koja se sije s tog mjesta.
Župe obe sve skupa imaju dakle, oko 5.500 vjernika, Cim 3.000, Ilić 2.500. Svaki radni dan imamo 2 svete mise, jutarnju u 7.30 i večernju u 18, a nedjeljom slavimo 3 svete mise, 9, 11 i 18 sati, na koju dođe u prosjeku oko 1000-1200 duša. Dakle, na svaku svetu mise između 300 i 500 vjernika. Župa broji više od 400 djece na župnom vjeronauku, a i oni stariji nesebično sudjeluju u životu zajednice. Tako se te dvije mostarske župe mogu pohvaliti različitim aktivnostima, od ministranata, čitača, zborova, malih glumaca. Vjernici su tu i kada je potrebno voditi župnu stranicu, brinuti o aranžmanima u crkvi, misnom ruhu. Sve to i mnogo više oni čine s punim srcem. Pokušavam pomoći koliko god mogu i smatram da vjeroučitelj bi trebao biti aktivan i biti u životu crkve, odnosno župe. Vrlo sličnog je mišljenja još jedna župljanka koja uz posao i brigu o svome domu radi s čitačima, pjeva u zboru te brine o misnom ruhu i posuđu. Uglavnom bitno je što više djece mlade privući crkvi. Postoji stvarno puno sadržaja kojim se može ponuditi, znači, ali tu treba biti dvosmjerna komunikacija, znači trebaju htjeti djeca i mi, ali i njihovi roditelji da ih potiču na to. Znate sami da djecu nekad trebaš baš malo pogurati da bi se u nešto uključili. Da oni vide da to mogu i da to nije nemoguće ostvariti. Jedan od čak 8 vjeroučitelja iz župe Cim Ilići pomaže u župi još od svojih ministrantskih dana. Mislim da je vrlo važno i potrebno da svaki odgovoran i zreo vjernik pronađe svoje mjesto u župnoj zajednici, u njoj aktivno sudjeluje. Ne postoji to zanimanje, ne postoji to zvanje, ne postoji taj stalež koji sebe tu ne može pronaći i na neki način sebe ugraditi u njezin život, u njezin rast, u njezin razvoj. Zato zapravo i postojimo i to bi trebala biti osnovna zadaća kršćanina, da unutar župne zajednice ostvaruje svoje radosno kršćansko služenje. Za kratko vrijeme Cim Ilići su uspjeli izgraditi nešto prepoznatljivo. Župnik Don Ivan kazao je kako svećenici sa strane koji dođu u ovu zajednicu uvijek na pučkoj misi primijete neobično velik broj mladih, djece i mladih obitelji s djecom. Sve te slike i prilike nagovješćuju kako će ovo mjesto s jednom crkvom, 2 župama i 3 patronima rasti, graditi se, napredovati i uz pomoć dragog Boga i svojih zaštitnika vjeru svoju čuvati.